Dobro jutro, Bogu hvala, danas se sve smirilo. 10 dana imali smo doista ružnog i hladnog vremena, ali epicentar ružnog vremena bio je jučer, negdje od 6 ujutro do 9 ujutro, kad je na području Pule palo čak 150 litara kiše po četvornome metru. Poplavile su i ulice, poplavio je veliki kružni tok u Šijani, tako da je bilo dosta problema u prometu. Bilo je, čak se i čekalo na ulazu u Pulu i do sat vremena. Nisu bili pošteđeni ni kampovi ni turisti, međutim u autokampu Stoja gdje smo bili sve se je brzo smirilo i sredilo. Turisti nam neće otići jer je prognoza vremena idućih dana jako dobra. A iz Pule, odnosno sa Fratarskog otoka ili otoka Veruda, nisu ni otišli mali Slavonci koji su se ovdje došli kupati, provesti lijepe dane ljetne sa svojim pulskim vršnjacima. Posjetila ih je Senka Mošnja. Na Fratarskom otoku, 5 minuta udaljenom od kopna, za sad nema prevelike gužve. I to uglavnom zbog promjenjiva vremena. No 18 slavonske djece iz poplavljenih područja već borave na otoku, smješteni u 2 velika šatora. Lijepo je, igram se tu. Sviđa nam se, sve je uredno, šatori su super. Jest da su malo nove okolnosti, ali uredu je. Kakve okolnosti? Pa da smo u prirodi, da smo okruženi sve i da smo 10 dana na otoku, da... Što nam se još nije događalo nikada. Akciju tijekom koje će se do kraja ljeta izmjenjivati po 20 djece iz Slavonije pokrenula je humanitarna udruga. Onda smo naravno tražili pomoć od grada Pule, Fratarski d.o.o., Uljanik, Istarska županija. Oni su nam svi zapravo pomogli da ostvarimo ovu ideju. Tako da djeca budu na kraju tu traumu i taj šok koji su doživjeli ipak malo blažimo sa ovim što možemo mi pružiti ovdje na otoku. Idemo na kupanje, idemo u Pulu, idemo u grad, vodit će nas svuda. Vidjet će djeca i borbu gladijatora u areni, posjetiti svijet zabave, ali i Brijune. A kad su na otoku, pridružit će se ljetnom kampu u kojem borave mali Puljani dok im roditelji rade. Meni je najbolje kada imamo slobodno kupanje i kada se možemo igrati sa kartama. I upravo danas Puljanima će se pridružiti mali Slavonci. Tako da će oni s nama u jutarnjem terminu raditi određene programe na vodi, u vodi. Normalno, mi smo tu i želimo tim djeci ili tim gostima na Fratarskom pomoći izaći u susret. Znači isto tako, druga i treća grupa do Bove i natrag. Tači natrag, druga i treća. Da vidim da su djeca koje su došle iz Slavonije i da ne znaju plivat, pomogao bi im, zašto ne? Htio bi pomoći onim djeci koja ne znaju plivati i nemaju hrane. Rado bi im reći da bi im rado htio pomoći. Ali gotovo da i neće biti potrebno. Svi oni kažu znaju plivati. Ono što će im najviše trebati je lijepo vrijeme i dobro društvo. A ni lijepog vremena ni dobrog društva neće nedostajati ovih dana ni na Fratarskom, a nadam se ni u ostalim dijelovima Istre gdje će se turisti skladno družiti sa domaćinima. Toliko za jutros iz Pule.